Oduvijek je Ivanić Grad mali grad, no u njemu žive ljudi velika srca. Srca u koja se smjestio sport, srca koja su od 26. prosinca 2015. godine kucala kao jedno, jer je od 26. prosinca Ivanić Grad bio domaćin muške hrvatske rukometne reprezentacije. Naime, od 26. prosinca pa sve do 13. siječnja 2016. godine je u Ivanić Gradu bila hrvatska muška rukometna reprezentacija na pripremama za Europsko prvenstvo, koje će se igrati od 15. do 31. siječnja u Poljskoj. Ponos, ljubav i suživot s rukometom svakako poznaje gradonačelnik Ivanić Grada gospodin Javor Bojan Leš, sportaš u duši koji je niz godina bio rukometni trener u Ivanić Gradu. Naš gost u Ivanić Gradu prvenstveno jedna vrhunska selekcija, vrhunska reprezentacija koja je prvenstveno čast i gradu i svim građanima da su upravo odabrali Ivanić Grad kao mjesto svojih priprema. Nadam se da je to početak jedne dobre suradnje, a pune tribine samo govore o tome, prvenstveno o popularnosti rukometa, o popularnosti rukometne igre i o važnosti ovoga događaja za ovako mali grad kakav je Ivanić Grad. Rukometna groznica u Ivanić Gradu započela je prodajom ulaznica u Pučkom otvorenom učilištu za utakmicu Hrvatska-Slovenija. Veliki red ispred Pučkog otvorenog učilišta u Ivanić Gradu pokazatelj je da su Ivaničani itekako zainteresirani za ovaj veliki sportski događaj u gradu te žele biti dio njega. U stvari ja jesam dio tog spektakla jer ja sam kupio ulaznicu za svog brata i nećakinju koji iz Zadra dolazi na utakmicu. Ja sam 15 godina u rukometu, ja isključivo dolazim vidjeti kako nam ta reprezentacija igra, jel? Ništa drugo, a normalno da mi je bitno, jel? Zbog limitiranog kapaciteta i sigurnosnih razloga u prodaju je pušteno 400 karata za ovaj sportski događaj. U samo nekoliko minuta prodan je velik dio karata, dok su zadnje karte prodane za svega 2 do 3 sata. Oko prodaje karata kao partner gradu Ivanić Gradu pomoglo je Pučko otvoreno učilište. Evo ovdje kod nas u Pučkom otvorenom učilištu takav je dogovor i sa rukometnim klubom i sa gradom Ivanić Gradom i sa gradonačelnikom i cijela ta organizacija da se evo Pučkom otvorenom učilištu prodaju ulaznice. 400 ulaznica je pušteno u slobodnu prodaju, tako da svako može doći evo do njih i krenulo je pred 10-15 minuta i mislim da još ima vrlo malo ulaznica, znači da su naši građani vrlo zainteresirani za tu utakmicu, što nam je svima posebno naravno drago. Kako bi se zahvalili na gostoprimstvu, hrvatski rukometaši su otvorili popodnevni trening za sve građane i tako im omogućili da vide kako stručni stožer priprema igrače za europsku smotru. Nakon odrađenog treninga, djeca iz rukometnih klubova Ivanić Grada, ali i ostali, sišli su sa tribina na teren i podružili se sa reprezentativcima. Mnogobrojne građane pozdravio je gradonačelnik grada Ivanić Grada gospodin Javor Bojan Leš. Mi u Ivanić Gradu imamo i vrhunskih sportaša, imamo muški rukomet momentalno, znači u nekakvoj top formi, rekao bi, odnosno momčetu Premier ligi. Imamo ženski rukomet također sa mlađim selekcijama koje su vice prvakinje države, nekoliko puta prvakinje države. Što se tiče rukometa, imamo svjetlu budućnost. Drugo, mnoštvo sportova u Ivanić Gradu postoji, igra se, imamo znači također značajne rezultate u borilačkim sportovima, tako da je stvarno sport u Ivaniću živi, Ivančani žive sa sportom, a evo to se vidi i kroz ovakva događanja, kroz pune tribine, znači naprosto građani prepoznaju sport kao jednu od važnih aktivnosti koje sačinjavaju i uspunjavaju život. Djeca su uživala u sportskoj dvorani Žeravinec po najboljim rukometašima iz Hrvatske, koji su im sportski uzor. Navijači su pitali rukometaše sve što ih zanima, na poklon dobili majice i autogram karte, a fotografije će ih uvijek podsjećati na rukometni dan u Ivanić Gradu. Brojnu publiku pozdravio je Domagoj Pavlović, rođeni Ivaničanin, istaknuvši kako mu je biti dio hrvatske reprezentacije bio dječački san, te dao savjet mladim rukometašima. Sigurno je to svakom klincu želja igrati za hrvatsku reprezentaciju, igrati na profesionalnom nivou. Pa ja kad sam ja bio mali, bilo ovakvih događanja i tu sam ja prvi naravno bio hvatao potpise, hvatao autograme, hvatao slike. Eto, danas sam tu dio te priče i drago mi je zbog toga. O važnosti sporta djecu s područja Ivanić Grada nedavno su educirali rukometaši. Prije nekih pola godine smo išli po školama promovirati malo rukomet.
Bili smo u Ivaniću na Žeravincu, bili smo u Graberiju, Posavskim Bregima i mogu reći da je odaziv bio velik, što se tiče samo rukometa. Tako da mislim da još tu nogomet još uvijek dominira, ali neka se bavi sportom samo. Članovi Hrvatske rukometne reprezentacije izuzetno su zadovoljni gostoprinstvom Ivanić Grada, odličnim uvjetima u hotelu Sport, te se nadaju ponovnom dolasku u Ivanić Grad. Imamo odlične uvjete, sve nam je na raspolaganju, sve što nam treba. Eto, lijepo su nas ugostili, lijepo su nas primili, svaka čast. Kako bi uspjeh bio što bolji na Europskom prvenstvu, potrebno je mnogo truda, odricanja i sati provedenih na terenu. Kao i svake pripreme, možda nisu toliko naporne ko po ljeti, ali onako, malo na početku je bilo naporno, sada već kako se bliži prvenstvo je malo slabiji intenzitet. Osim fizičke pripreme, vrlo je bitna i psihička. Kako se naši reprezentativci nose s pritiskom Europskog prvenstva, te kako prihvaćaju sugestije, sve su to mogli saznati ljubitelji rukometa na otvorenom treningu u Ivanić Gradu. Pa gledajte, jesu, ali nekako navikli smo već sve, ima nekad težih, nekad lakših. U jednom trenutku biti one počnu udarati na psihu. Fizički dio nekako već svi znamo, stalno si na istom mjestu, 2 treninga dnevno, ritam ti je jednoličan i treba se malo nekad čisto nešto promijeniti, čisto radi glave da bi mogli bolje funkcionirati. Mi to pokušavamo ovdje s različitim vrstama treninga i različitim načinima druženja izvan terena. Poznati reprezentativac otkrio je što je potrebno od samih početaka pa do ostvarenja dječačkog sna i kako uopće pristupiti sportu na profesionalnoj razini. Prvo trebaju uživati u tome. Ja mislim da je to preduvjet. Treba biti iskren da bi se došlo do nekog nivoa, treba imati malo i sreće, prave uvjete, sreće sa zdravljem, znači ima tu puno parametara, ali najbitnije je da uživaš i da se želiš baviti sportom, da ti to nije neka tlaka i da te niko ne tjera na to. To je nekakav prvi preduvjet. Nakon toga mislim da će jednostavno svako ko se bavi sportom, ko tako malo putuje kroz to, sazrijeti bolje kao osoba i jednostavno se izgraditi jedan vrlo čvrst karakter. Usprkos lošim vremenskim uvjetima i obilnim snježnim padalinama, ljubitelje rukometa, a prije svega vrhunske navijači, to nije moglo zaustaviti u naumu da budu dio ovog sportskog spektakla, utakmici Hrvatska-Slovenija. Odlično, mislimo jako zadovoljni s ovim što smo ovdje zatekli. Zahvalni smo i tim ljudima koji su nas danas došli pozdraviti. Mislim da će ova podrška navijača biti dobar nama poticaj da budemo još bolji na Europskom prvenstvu. Hrvatska muška rukometna reprezentacija nakon 13 dana priprema u Ivanić Gradu snage je odmjerila s reprezentacijom Slovenije uoči odlaska na Europsko prvenstvo u Poljsku. Finale velikog rukometnog dana započelo je predigrama mladih muških i ženskih rukometnih nada Ivanić Grada. Danas mi smo odigrali revijalnu utakmicu međusobno, djevojčice rođene 2004. godine. Jer je to njima danas veliki spektakl i znači uopće što je hrvatska reprezentacija u Ivaniću. Sve su uzbuđene, jedva čekaju večerašnju utakmicu i sve će biti ovdje. Kao što smo na samom početku napomenuli, Ivanić Grad je grad sporta. U njemu su gostovali mnogi sportaši, svoje snage odmjerile brojne momčadi, no nikada nije gostovala seniorska muška reprezentacija. Stvarno smo ponosni na to u gradu, mislim da smo dali jako veliki doprinos tome da se dobro osjećaju, da imaju dobre uvjete za rad i da će na osnovu toga napraviti dobar rezultat. Ja mislim da znači od onog najmanjeg klinca koji se počeo tek baviti rukometom ili će se tek početi baviti rukometom, baš možda na osnovu ovoga, i isto tako nekim starim rukometašima koji imaju preko 80 možda godina, da dožive to da evo seniorska rukometna reprezentacija igra u Ivaniću. Rukometnoj utakmici je nazočio gradonačelnik Ivanić Grada gospodin Javor Bojan Leš. Prije samog početka utakmice u odličnom raspoloženju i nadi za pobjedu hrvatske reprezentacije. Mogu reći da je odlična atmosfera i stvarno nadam se prvoj pobjedi hrvatske reprezentacije u ovom pripremnom razdoblju ovdje u Ivanić Gradu. Za naš mali grad je ovo veliki spektakl i na neki način sam ponosan i na ljude i na grad da smo uspjeli ugostiti našu selekciju na ovaj način. Ukoliko bude 50-ak klinaca više koji će krenuti nakon ove utakmice trenirati rukomet, bit ću prezadovoljan. Oba izbornika su prije utakmice najavljivali da rezultat nije imperativ, ali da obje reprezentacije žele pobjedu. Nakon dosta izjednačene utakmice, Hrvatska je pojačala u drugom dijelu i odvojila se, da bi na kraju slavila minimalnom razlikom 15-13.
Nekoliko dana nakon utakmice na konferenciji za novinare održanoj u hotelu Sport, izbornik Željko Babić je objavio konačni sastav muške rukometne reprezentacije za Europsko prvenstvo u Poljskoj. Izbornik Babić je izjavio da je svjestan obveza i očekivanja u Poljskoj, te da je najbolje da kaže kako je bilo određenih problema tijekom priprema, ali da vjeruje u naše igrače. Ja kao izbornik isto tako vjerujem u naš tim, vjerujem u naše igrače i sigurno da trebam reći, bez obzira na sve što se bude događalo, to je isključivo moja odgovornost. Nakon nešto malo više od 2 tjedna ispunjenih treninzima, druženjima i zaslužene pobjede protiv Slovenije, muška hrvatska rukometna reprezentacija je napustila Ivanić-Grad i zaputila se u Poljsku. Kauboje su ispratili vjerni navijači, ali i rasplesani najmlađi Ivaničani uz pjesmu i ples. Još jednom na samom kraju ovog prekrasnog druženja svima se zahvalio gradonačelnik Javor Bojan Leš. Moram prvo se zahvaliti još jedanput i Rukometnom savezu što je odabrao Ivanić-Grad za lokaciju ovih priprema. Naravno da s obzirom da se grad i želi razvijati prema turizmu, sportskom turizmu, lječilištom turizmu, ovo je za sam grad veliki događaj. Nadamo se da će u buduće suradnja biti na jednoj ovako visokoj razini. Što se tiče grada, znači mislim da smo bili dobri domaćini, mislim da će to potvrditi i naši gosti, da smo organizacijski se potrudili da im bude ovdje ugodno. Nadam se da je tako i bilo i ono što je sada najvažnije za sve je poželjeti im sreću da na ovom prvenstvu ostvare rezultat koji su se i poželjeli. Važnost sporta je neprocjenjiva. Sport bi trebao biti sastavni dio našeg života. Iz svega viđenoga svakako možemo zaključiti kako je Ivanić-Grad grad sporta i ljudi velika srca. Do sljedeće prilike, neke druge za sve važne utakmice, nekog drugog druženja, šaljemo vam sportski pozdrav iz Ivanić-Grada, domaćina muške rukometne reprezentacije za pripreme za Europsko prvenstvo u Poljskoj 2016. godine.